Sofi, kakva je ovo umjetnost? Šta bi ovo trebalo predstavljati? Reminiscenciju na prošlo vremena. A kada si ti počela koristiti tako velike riječi? Tako tu piše. Zapravo zvuči dosta zanimljivo. Samo malo, želiš reći da je ovaj stolac bio jednako stariji u njegovo doba? Tako je. Nabavio ga je tako što je raspisao obol za njega. Gle, također kaže da se instalacija zove beskonačni štap u čast Maneu. Zapravo su ovo sve predmeti koje je Manet svakodnevno koristio. Tako je. Umjesto da je napravio izložbu Maneovih slika, on je izložio predmete. Kao da je slikar bio ovdje prije par minuta. Također kaže da je ovo prva instalacija na ovim prostorima. Da. I bilo je izloženo u običnom izlogu salona. Svi prolaznici su ga mogli vidjeti. Zapravo, lokacija za umjetnost je apsolutno nebitna. Ovo je zapravo jako cool.